Počele su pripreme za Došašće, vrijeme je to iščekivanja, nade, budnosti i čežnje, vrijeme otvorenosti i očiju i srca, duboke svjesnosti i unutarnje sabranosti, kako bi kršćani prepoznali Boga koji dolazi. Oni koji nisu vjerujući ovo vrijeme vjerojatno razumiju kao civilizacijski simbol koji nas je odredio. Sve u svemu svima skupa nam itekako treba i budnosti i čežnje i iščekivanja i ponajprije nade. U bolje vrijeme jer loših primjera i života ima na pretek, koji za sad ne bude tu nadu. Sastala se radna skupina za izradu novog ovršnog zakona, rak rane, svojevrsnog oblika legalizirane korupcije protivnog ustavu u europskoj praksi, zakona koji u veliko kumuje iseljavanju, a neke i otjera u smrt. U skupini umjesto neovisnih eksperata sjede bilježnici, odvjetnici, FINA, banke, uglavnom svi koji o tome ne bi trebali odlučivati. Nevjerojatna je ta žilavost nedostatka političke volje da se legalizirana pljačka naroda ne vrati na pozicije iz 2010. Institut javnih ovršitelja. Ovako ili onako pogoduje se interesnoj hobotnici. A kad smo kod ovrhe, DVD Luke bi zbog toga trebao u stečaj. Ovršio je i ZAMP za neplaćanje tantijema za glazbu, za prostor koji uopće nije u vlasništvu društva. To je jedan od milijun primjera zbog koji nas od zakona naše zemlje treba biti strah. Mi ćemo povući ovrhu i učiniti sve što je potrebno da se spriječi bilo kakve dalje neugodnosti za DVD. Ne držite se poslovnika! Ako ne znači, ne želite, rado bih vama prepustio ovo mjesto, ali sami ste si krivi što niste ovdje. Ako ste spremni kršiti poslovnik, kako ste onda tek spremni kršiti zakon? Ma dajte, kolega Bernardić, vi ste dosadni. Predsjedniče, radite cirkus. Predsjedniče, radite cirkus. Cirkus u Saboru. HDZ je želio potiho ugasiti povjerenstvo za Agrokor, pozivajući se na zakon o istražnim povjerenstvima, pa jednostavno nisu došli na sjednicu. Uz prateći dopis da su se stekli uvjeti da povjerenstvo prestane s radom. Evidentno je da se jedan dio HDZ-a boji tog povjerenstva. Bernardić je u pravu kada kaže da je Rohatinski bio svojevrsna prijelomna točka. Njegov iskaz je u političkom smislu zapravo bit svega. Rabote koja je započela ljetovanjem ruskog predsjednika na Smokvici Veloj. Premijer Plenković, koji osobno s tim uljavinama nema nikakve veze, očito nije razumio da su mu povjerenstvo i Rohatinski sa svojim iskazom nesvjesno učinili uslugu, stvorili platformu za daljnje unutarstranačke poteze i pročišćenje HDZ-a od mrklog, najblaže rečeno, klijentelizma. Jer ono što Todorić i njegovi financijeri nisu uspjeli sa političkom operacijom stvaranja nove stranke na čelu s Rohatinskim, očito su uspjeli nešto kasnije s HDZ-om. Sjetimo se samo afere prisluškivanja iz 2011. Bez tog prijeko potrebnog loma u stranci, premijer će u HDZ-u tu ekipu skupa s njezinim destabilizacijskim bravurama, kojima često u ime domoljublja štite su u lovu, stalno imat za vratom. Inače, Todorić je spreman svjedočit linkom iz Londona. Ako Britanci na to pristanu, prije bi rekla da će ga oni poslati doma. Sabor je za ovaj tjedan završio u krešendu bezidejnosti, nekonstruktivnosti, sirovosti, u čemu su prednjačili zastupnici s najviše iskustva. Nous on Sabor. Sabor, to smo mi. A sada vidimo i ponovimo, ne želimo i ni LNG više. Dakle, pitanje je što mi želimo u Hrvatskoj. Strani ulagači su napravili bijelu knjigu prepreka za ulaganje u Hrvatsku, pohvalili su poreznu reformu, ali i dalje su veliki problem pravosuđe, javna uprava i parafiskalni nameti i već spomenuti ovršni zakon. Sjetimo se samo ekipe koja je na Izvolite prije 2 godine ovršila jednu njemačku tvrtku. Europski fondovi su nam odobrili 2,5 milijarde eura za projekt Slavoniju. Tim novcem trebalo bi oživjeti gospodarski i demografski opustošenu ravnicu, koja bi inače da je sve normalno prema procjeni Europske komisije iz vremena pregovora mogla hrani 22 milijuna EU građana. Ovako ne može ni prehraniti sebe, zahvaljujući Agrokorima i kreatorima i financijerima njegova kriminalnog koncepta. Džamija na Sinaju postala je krvavo poprište. Islamisti ISIL-a pobili su muslimane sufije koje smatraju hereticima. U nas je plamen progutao tvornicu svijeća u Otočcu. Prijedlog proračuna za sljedeću godinu nikako da postane tema. Jer zastupnicima očito nije prioritet raspravljati kako će naš novac trošiti u godini koja je pred nama. Po tome smo jedinstveni. Naši zastupnici su čudo. Poštovani gledatelji, dobro večer. Dobro večer. Dnevnik otvaramo s jednostavnim pitanjem. Zašto nam je sabornica uvijek prazna? U utorak je bio svjetski dan televizije, i dalje najjačeg i najutjecajnijeg medija. U prošloj godini prosječno se na globalnoj razini gledala 4,5 sata dnevno.
Naši gledatelji pak i dalje najviše vole nas. Iznenadimo vas ponekad, jer onako pošteno i po istini ne bili potakli na razmišljanje. Za gledanje naših dvaju kanala, dragi naši, šaljemo vam 3.670.739 poljubaca. Toliko vas je bilo u prvom kvartalu mjeseca studenog. Trudit ćemo se i dalje. Hvala.